Ljudi, danas vam predstavljamo ovu legendarnu gitaru LTD Jamesa Hetfield Iron Cross by ESP. Ova gitara je nastala iz same srži metal glazbe, oblikovana i dizajnirana od strane Jamesa Hetfielda iz Metallice. Završna obrada u Snow White boji sa ovim crnim prugama daje gitari jedinstven i agresivan izgled, dok tijelo od mahagonija i maple top daje savršen balans zvuka. Vrat od mahagonija daje ovoj gitari vrhunski sustain, dok ebony fingerboard sa ekstra jumbo pragovima nevjerojatnu udobnost i svirljivost. Za moćan zvuk ove gitare zaslužni su ovi Jamesa Hetfield DMG pick-upovi. Gitara ima dva volumena, jedan ton, toggle switch za prebacivanje između i jedan toggle switch gore koji je samo estetski. Ajmo poslušati kako ova vrhunska pila zvuči. Za više LTD i ESP proizvoda posjetite Music Shop No. 1.